A stres je doista problem današnjice. Naime, 7 od 10 ljudi smatra svoj život stresnim. Sve se veći broj ljudi osjeća loše spava, dolazi na posao umoran, uzrujava se na poslu, uzrujava se u prometu, u prometnoj gužvi, a znamo da stres smanjuje imunitet, a time smo podložni oboljevanju od raznih bolesti. Još prije 10 godina Svjetska zdravstvena organizacija proglasila je stres na radnom mjestu svjetskom epidemijom. E pa kako se boriti protiv stresa, otkriće nam Tanja Tušek. Znate li što je to karoshi? Japanski naziv za gotovo epidemiju smrti izazvanih predoziranjem poslom. Mislite da nam je ta zemlja daleka? Zemljopisno i tradicijom. Podaci iz našeg bližeg susjedstva govore suprotno. U Velikoj Britaniji godišnje se zabilježi 100-tinjak samoubojstava zbog problema na poslu. Stanje u Hrvatskoj psiholozi kažu moglo bi biti i gore, jer uz uobičajene probleme naši zaposlenici strahuju za opstanak radnog mjesta, a to je, kažu, jedan od najgorih uzroka stresu. 3 odluke koje u svakom trenu nesvjesno donosimo. Određuju da li ćemo biti stresu ili nećemo. Prva stvar, na što se fokusiramo. Možemo se fokusirati na loše strane te situacije ili možemo tražiti nešto dobro te situacije. Druga odluka je što ta situacija za mene znači. Može mi značiti prijetnju, može mi značiti gubitak, a može mi značiti izazov. Oni ljudi koji pokušavaju svemu naći izazov, naći nešto pozitivno u njoj, naravno da su puno manje u stresu. A ono što razlikuje sve te skupine i koliko ću akciju poduzeti u datom trenutku. Ako imate više pojedinaca pod stresom, samim time i radna atmosfera je stresna i loša. U takvome okruženju puno se prije umaramo i češće griješimo. U borbu s tim upustili su se i neki hrvatski poslodavci, preuzevši neke trendove svojih zapadnih kolega. Aj mi sad resite nekoliko trikova iz rukava majstora, kad se čovjek nađe, onako osjeti u sebi da ga je baš nešto pogodilo i da si sad pred eksplozijom. Postavite se pod navodnicima 3 magična pitanja. Kako sada dišem? Čim postavite pitanje, automatski počnete razmišljati o svom disanju. U stresu se diše plitko, smanjuje se, znači, kisik u krvi, zato što manja kisika u krvi, automatski mozak drugačije radi, jel? Povećati svjesnost i zapitati se kako sada sjedim, kako se sada ponašam. I na dan po čovjek prepozna, aha, krivo se držim. Znači, ispraviti se. I treće pitanje, što od toga mogu promijeniti? Stručnjaci naglašavaju, izdvojite vremena za prijatelje i obitelj, a prehrana bogata zelenim lisnatim povrćem će vam biti od velike pomoći. Znači, ako me pitate, kad već uđe u stres, onda je najbolje napraviti jednostavno jedan scanning tijela, napraviti neke gimnastičke vježbe da se ventilira, da se prošetate, već ste veliku stvar napravili. Jako je dobro popiti nešto, puno tekućine. Kavu i cigarete u kriznim situacijama zamijenite, stručnjaci kažu, najjačim antistresnim mineralom, magnezijem. Uz to će vam dobro doći sve moguće tehnike relaksacije. Tu spada i joga, i masaža, aromaterapija, sve što služi da se čovjek ventilira i izbaci taj stres van na socijalno poželjen način. A gdje se najčešće vide one najžešće posljedice stresa? Namršteno čelo, namrštene obrve, osjećate napetost u vratu, osjećate u vašem tijelu da ste u stresu. Tada to treba znati prepoznati i stati. Sad vidite, ukoliko duže vremena to zanemarujete, potiskujete, naviknut ćete se na stres i postaće vam normalno da se tako funkcionira. I to je jako loše. To je loše. Obično ljudi doživljavaju prave posljedice stresa kad je kasno. Trebate biti zdravi da bi bili dalje efikasni, privređivali, a u isto vrijeme se to nekako podcjenjuje i tek kad se izgubi zdravlje, ljudi postavljaju pitanje što sam mogao napraviti, odnosno koja je cijena bila ovog uspjeha.